Dobar dan svima, hvala što ste se odazvali na ovu preskonferenciju. Današnja tema je, kao što smo i najavili u samom naslovu, da vlada gura svoje kompromitirane i nestručne kadrove, kao što je Ante Žigman, koji čak na matičnom odboru za financije, gdje sjede ljudi koji se bave strukom, bave se financijama, nije dobio zeleno svjetlo. Nekoliko je tih afera koje prate Antu Žigmana i smatramo da u ovom trenutku ne bi se trebao uopće kandidirati za poziciju predsjednika upravnog vijeća HANFA-e, nego bi ga trebalo razriješiti. I kao prvi argument tome ćemo evo podsjetiti cijelu javnost da dok je još bio predsjednik upravnog vijeća, kad je stupio na poziciju, čovjek nije prijavio svoje vlasništvo nad obveznicama, odnosno nije prijavio zarade koje je imao na kamatama od te obveznice, što je zapravo isto slična situacija, odnosno ista situacija, samo druga imovina, kao što je bio Grlić Radman, koji povjerenstvu za sukob interesa nije prijavio dobiti koje je dobivao od dividendi, s druge strane on nije prijavljivao dobit koji je dobivao od kamate. Dakle, taj jedan netransparentni način gdje je zapravo on kao takav trgovao kao osoba koja ima pregled nad cijelim financijskim sustavom se preslikao i na cijelu onu aferu i cijelu onu krizu koja je bila sa Hrvatskom narodnom bankom kada je Sandra Švaljek, koja je viceguvernerka, koja nadgleda sustav, imala priliku pred saborskim odborom reći cijelu istinu koja je bila vezana oko njene trgovine, da bi na kraju i ona to zatajila, namjerno napravila, odnosno rekla je lažni iskaz, što je povreda nekoliko točaka kaznenog zakona i čime je dubinski kroz njih dvoje zapravo doveden u pitanje cijeli integritet financijskog sustava. Kad smo čitali izvještaj od HANFA-e, oni su rekli da nisu našli nikakvih nepravilnosti u istraživanjima zapravo zaposlenika Hrvatske narodne banke. Sjetimo se da su oni tražili dodatne rokove, da su tražili dodatno vrijeme i kad su zaključili takav izvještaj, ispostavilo se po našim istragama da je ipak bilo trgovanja, da se Sandra Švaljek zaduživala kod Borg grupe da bi tim novcem kupovala dionice Zagrebačke banke. Treća afera, evo, prije nekoliko dana je pao sustav u HANFA-i gdje su im svi kompjutori zapravo onesposobljeni, dolazi do brisanja podataka. U internim zapravo kontrolama oni se međusobno komuniciraju sa Gmail računa i sami znate koliki je to poslovni rizik kada vi sve informacije koje se tiču i dionica, i burze, vrijednosnica, osiguravajućih društava i tako dalje, kada vi na takav način eksponirate kroz Gmail račune, to znači da serveri Gmaila i vlasnici Gmaila potencijalno imaju sve podatke vezano za trgovanje vrijednosnicama na Zagrebačkoj burzi. Prema tome, ono što je vidljivo iz ovoga svega jest da Žigman je na ovu poziciju došao iz razloga što je bio asistent Vujčiću i sekundant Martini Dalić, koja ga je i stavila na ovu poziciju. Vidimo da je svakih 6 mjeseci da ga slijedi nekakva afera i da jednostavno nije sposoban. Znači, čovjek nema kompetencije voditi ovako jednu važnu instituciju kao što je HANFA. Ovo je samo još dodatan dokaz kao u slučaju Turudića da se guraju ti kadrovi koji u slučaju Žigmana sigurno nisu stručni i nemaju kompetencije za voditi ovakav jedan sustav. Smatramo da bi, zbog svega što smo rekli, ne samo da ne bi se smio kandidirati da bi trebao biti razriješen, nego osobama poput Sandre Švaljek i njega bi trebalo oduzeti sve licence i zabraniti rad u financijskom sustavu, ne samo u Hrvatskoj, nego i na razini cijele Europe. I nadalje, zašto će biti gurnut ponovno na ovu poziciju, kao što je slučaj Turudića? Dakle, to je sad vidljiva jedna strategija Andreja Plenkovića, gdje će se morati zatvarati transakcija Fortenove, zato mu je potrebna HANFA, zato mu je potrebna Martina Dalić u Podravci i s druge strane morat će zaustaviti bilo kakav dotok informacija prema javnosti i zato se stavlja Turudić i imamo Lex AP kojim će po prvi put, dakle valjda u evropskom zakonodavstvu, ući novi prekršaj, nova kazna, dakle, a to je da
će se istraživati izvor samih informacija, što nigdje nije prisutno. Ovim izražavamo zabrinutost, gdje će evo, ovakav kadar dalje dovoditi do srozavanja financijskog sustava u Republici Hrvatskoj, a problem je to dodatni iz razloga što Hrvatska treba preći iz rubne ekonomije u smislu financijskog sustava, takozvani frontier market, u razvojno tržište, da bismo mogli privući investitore, a ne s druge strane da se sa našim novcem pogoduje tajkunima kao što je Vujnovac. Evo, toliko od nas, ako ima nekih pitanja.